Od kukuruza do šešira, tim je riječima poznati glumac i direktor Mostar Film Festivala Slaven Knezović podsjetio na povijest festivala koji je od ove godine prerasta iz filmske revije u festival glumaca. Eto, tad za prve dane filma nam je bio moto, ovo nisu dani poljoprivrede i bio je kukuruz. I evo, od kukuruza smo dogurali do šešira. To je jedan veliki raspon. I mislim da evo, Hercegovina je plodno tlo za audiovizualnu umjetnost. Evo, pokazujemo to ovim našim dosadašnjim 9 godina i organiziranjem dana filma. A ove godine prerastamo u film festival koji će vrednovati glumu filmsku i bit će još više stjecište filmskih glumaca, mojih kolega iz cijele regije koje ćemo ugošćavati kao i dosad. Osim promjene imena, manifestacija će biti obogaćena radionicama za mlade umjetnike, ali i za studente. Pored nagrade Stablo ljubavi, na ovogodišnjem festivalu bit će dodijeljene i nagrade za najbolja glumačka ostvarenja. Ovogodišnji vizual plakata sa šeširima želi istaknuti i skrenuti pozornost na glumce, jer su oni u središtu pozornosti ovog Mostar Film Festivala. I želim evo još reći da ovih dana su po gradu naši volonteri postavljali šešire, pa evo samo da želim naglasiti, to ste vidjeli možda u medijima, evo mi stojimo iza te akcije kao jedna uvertira za naš Mostar Film Festival. Najbolja glumačka ostvarenja u filmovima iz regije birat će 4-člani stručni žiri, a osim natjecateljskog dijela publika će imati priliku pogledati studentski, dokumentarni, ali i dječji filmski program. A ono na što smo mi jako ponosni jesu dva programa koja su namijenjena djeci i studentima. Dakle, prvi od njih je dječji klasici Junaci lektire na velikom ekranu. Dakle, napravit ćemo retrospektivu svih velikih dječjih filmova iz hrvatske produkcije u posljednjih 10-ak godina, a pored toga imamo sve zajedničku priču koja je namijenjena onima koje zapravo mi ovdje najviše promovišemo, a to su studenti i posebno studenti glume. Na festivalu će biti prikazana i zatvorena projekcija filma Mrtve ribe plivaju na leđima. Kazališna filmska udruga je toliko uznapredovala u ovih 9 godina da smo usudili se krenuti u jedan veliki projekt kao što je dugometražni igrani film. Evo, kao što vam je poznato, ove godine smo u 4. mjesecu snimali po Mostaru taj film. Mislim da se možemo sa ponosom okrenuti unatrag 10 godina, da možemo reći da smo stajali i da stojimo još uvijek iza ove jedne velike ideje. Ovogodišnje 10. izdanje Mostar Film Festivala održat će se od 24. do 30. studenog u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače. Organizatori su najavili i bogat popratni program.